Hrvatska mati, tužna je hrvatska mati, krunicu moli, a srce pati. Još i danas sina čeka da joj se u zagrljaj vrati. U vrtu majka je cvijetak zaljevala, brižno ga pazila, nježno mu šaptala. Ratna zvona su zazvonila, majka je sina u rat ispratila. Dan za danom krunicu je molila, sina svog iz rata čekala. Sloboda joj na vrata pokucala, majci tužno je pričala kako je sina svog jedinca Hrvatskoj za slobodu založila. Tužna je majka što sina iz rata ne dočeka. Najljepši cvijetak u vrtu više nikad ne procvjeta. Oj, slobodo, krvava li si, zemljo Hrvata, lijepa li si, ni grobak majka nema, da cvijetak suzama zalijeva.